Postoji fraza koju kolekcionari rijetkih vozila ponavljaju kao mantru. Što je dizajn neobičniji, to je zanimljivija priča iza njega. I ovih 12 kamiona živi su dokaz da rijetkost i funkcionalnost mogu ići ruku pod ruku, iako ponekad malo šepaju. I u tom procesu stvorili su strojeve zbog kojih se danas pitamo kako je, dovraga, netko došao do tih ideja. Ali funkcionirali su. A neki, desetljećima kasnije, još uvijek to čine, prkoseći protoku vremena i logici. Počnimo. Broj 12. Scamell Townsman s 3 kotača, Ujedinjeno kraljevstvo, 50. godina. Udahni duboko na 1 sekundu jer ovo je stvarno. Netko je negdje u Engleskoj pogledao cijeli kamion i pomislio, znaš što, višak mu je 1 kotač. I protiv svih očekivanja funkcioniralo je. Scamell Townsman s 3 kotača dizajniran je za vrlo specifičnu misiju. Preživjeti na mjestima gdje bi se normalna vozila jednostavno srušila. Govorimo o uskim ulicama poput hodnika, nemogućim željezničkim dvorištima, kutovima gdje se okretanje činilo snom rezerviranim za bicikle. Dok su drugim kamionima trebale vječne manevre, iznova i iznova vozeći unatrag, ovaj mali gradski traktor je ulazio, okretao se i izlazio kao da ništa nije. Gotovo je izgledao kao da se hvali. Jedinstveni prednji kotač obavljao je sav posao, omogućujući tako apsurdan radijus okretanja da se činilo kao da može ganjati sam sebe. Vozači su sjedili unutar kabine u obliku kljuna, naprijed, čudne, bliže crtanom filmu nego stvarnosti. Ali to je bila čista učinkovitost. I bilo je još. Uključivao je sustav spajanja koji je omogućavao zakačenje ili otpuštanje prikolica bez silaska sa sjedala. U to vrijeme to je bila praktički industrijska magija. Ušteđeno vrijeme, smanjeni napor, skočena produktivnost. Naravno, imao je reputaciju da je podmukao. Ako biste prebrzo ušli u zavoj bez tereta, strah je bio zajamčen. Nije bio baš kralj stabilnosti. Trebalo ga je poštovati, razumjeti, gotovo pregovarati s njim kao što se pregovara s tvrdoglavom mazgom. Ipak, riješio je pravi problem bolje od ikoga. Danas je nestao s cesta, a vidjeti ga u pokretu osjećaj je kao da je igračka oživjela. Čudno, šarmantno, nemoguće ignorirati. Broj 11. Tempo Hanseat, Njemačka 50. godina. Drugi svjetski rat ostavio je Europu u ruševinama. Nije bilo novca, nije bilo čelika, nije bilo vremena za luksuz. Trebalo je obnoviti cijele gradove s onim malo što je ostalo i u tom kontekstu netko je uzeo ideju motocikla i pretvorio je u kamion. Rezultat je bio Tempo Hanseat, vozilo koje je izgledalo kao šala, ali je postalo bitan alat. 1 kotač naprijed, 2 straga, sićušan motor koji je zvučao kao da je trajno ljut na svijet. Nije bilo luksuza, nije bilo udobnosti, nije bilo glamura, bilo je potrebe. Motor je bio praktički montiran na prednji kotač, tako da kad ste okretali, sve se okretalo s vama. Iskustvo je bilo bučno, vibrirajuće, puno plavog dima i karaktera. Niste ga vozili, borili ste se s njim. Ali obavljao je posao. Kruh, ugljen, povrće, alati, što god je bilo potrebno. Njemački gradovi ponovno su disali zahvaljujući strojevima poput ovog. Nisu bili lijepi, ali su bili pristupačni. A kad bi se nešto pokvarilo, gotovo svatko je mogao intervenirati i vratiti ga u život s osnovnim alatima i malo strpljenja. Možda zato njegova povijest nije završila tamo gdje je počela. Kad se prestao proizvoditi u Njemačkoj, proizvodnja je otputovala na drugi kontinent i nastavila se desetljećima. Odbio je nestati, promijenio je ime, promijenio je jezik, ali je zadržao istu dušu. To ne postiže svako vozilo. Danas, voziti Tempo Hanseat je avantura koja miješa zabavu i malo hrabrosti. Svaki zavoj podsjeća vas da je stabilnost više prijedlog nego jamstvo. Ipak, ljudi ga obožavaju jer predstavlja čistu domišljatost. Učiniti mnogo s gotovo ničim. Broj 10. Henschel HS1, Njemačka 50. godina. Neka vozila žele privući pažnju ekstravagantnim oblicima ili upadljivim bojama. Henschel HS1 ne treba trikove. Stoji pred vama s gotovo zastrašujućim samopouzdanjem, kao da zna da će težak rad govoriti za njega. I obično je bio u pravu.
Rođen je iz tvrtke poznate po gradnji vlakova i teške opreme, gigantskih strojeva gdje riječ kompromis nije postojala. Kada su taj isti mentalitet primijenili na kamion, rezultat je bio nešto pretjerano robusno. Debelo, čvrsto, spremno preživjeti tamo gdje bi se drugi predali. Njegova prisutnost na gradilištima bila je stalna. Pijesak, cement, strojevi prevozio je bez drame, dok su druga vozila počela pokazivati umor. Riječ krhko jednostavno nije postojala u njegovom rječniku. Pogledajte ga sprijeda i shvatit ćete stav. Istaknuta maska, prepoznatljiv amblem, osjećaj da je svaki dio dizajniran da traje duže nego što je potrebno. Bio je to tip alata koji je stario s vama, koji je skupljao kilometre i ožiljke ne gubeći ni trunku dostojanstva. Ali ovdje dolazi preokret kojeg se malo tko sjeća. Marku iza ove zvijeri na kraju je apsorbirao mnogo poznatiji div. Malo po malo, izvorno ime je počelo nestajati, a s njim su mnogi od ovih strojeva zaboravljeni ili zamijenjeni. Ono što je danas ostalo gotovo je industrijski duh. Oni koji su radili s njim govore o otpornosti, o beskrajnim radnim danima, o motorima koji se nikad nisu činili umornima. Nije bio glamurozan, bio je pouzdan. A u stvarnom svijetu to je moć. Vidjeti ga sada je kao susresti se s veteranom koji je pomogao podići cijele gradove ne tražeći pljesak. Čisto poštovanje. Broj 9. Labatt Streamliner, Francuska 30. godina. Sada zamislite ovo. Kamion za pivo koji izgleda kao avion bez krila. Glatke linije, stilizirana karoserija, silueta toliko futuristička da su ljudi potpuno zaboravili da gledaju dostavno vozilo. I da, bio je stvaran. Toliko stvaran da je osvojio nagrade za dizajn dok je obavljao dostave francuskim cestama. Iza ove ludosti stajao je neočekivani lik, europski grof opsjednut aerodinamikom. Njegova ideja bila je jednostavna, ali revolucionarna. Ako vlakovi i avioni mogu biti elegantni, zašto bi kamion morao biti dosadna kutija? Tako se rodila ova kap metala u pokretu. Svaka krivulja bila je osmišljena da reže zrak, svaki detalj vrištao je sofisticiranost. Ali pravi cilj bio je drugi, čisti marketing. Kad bi se ovaj kamion pojavio u selu, marka nije trebala oglase u novinama. Gužva je obavljala posao, bilo ga je nemoguće ignorirati. Ljudi su se okupljali oko njega, pokazivali, pitali, fotografirali. Problem je što ljepota ponekad ima rok trajanja. S vremenom su mnogi napušteni, rastavljeni ili žrtvovani, kada je metal počeo vrijediti više od dizajna. Jedan za drugim nestajali su dok gotovo nisu postali mit. Danas preživljavaju na požutjelim fotografijama, zamagljenim sjećanjima i rekonstrukcijama koje su napravili entuzijasti koji ne dopuštaju da ideja umre. To je podsjetnik na eru u kojoj je čak i dostava pića mogla biti umjetnička izjava. Era u kojoj je oblik bio jednako važan kao i funkcija. Broj 8. Corbett D600, Sjedinjene Američke Države 40. do 50. godina. Zaboravite sjaj, zaboravite spektakl. Ovdje smo suočeni s čistim mišićima. Čini se da je Corbett D600 proveo svoje djetinjstvo dižući utege u industrijskoj teretani. Hauba je vrlo visoka, gotovo pretjerana, kao da skriva srce zvijeri koja jedva stane unutra. I zapravo, to je upravo ono što se događa. Ništa u njegovom dizajnu nije tražilo da ugodi. Svaka linija imala je samo jednu misiju. Funkcionirati kada je posao postajao brutalan. Guste šume, nepostojeći putevi, tereti zbog kojih bi se drugi predali. Dok su mnogi proizvođači pokušavali izgledati moderno s krivuljama i kromom, ovo čudovište je govorilo: daj mi težinu, ja ću se pobrinuti. Iz daljine, njegova maska izgleda kao lice, ozbiljno, od onih koja se ne smiju ni kada dan dobro završi. Vozači su sjedili vrlo visoko, boreći se s teškim upravljanjem koje je zahtijevalo snagu ruku, toplinu koja se probijala kroz svaku pukotinu, buku koja je probijala uši i vibracije koje su vam ostavljale drhtave ruke nakon nekoliko sati. Vožnja nije bila udobna, bio je to kompromis, ali je ispunjavao svoju svrhu. Zato oni koji su ga vozili još uvijek s poštovanjem govore o njemu desetljećima kasnije. Nije bio lijep, ali vas je vozio tamo i natrag. Kvaliteta koja u divljim okruženjima vrijedi više od bilo kakvog luksuza.
Danas ih je vrlo malo, a vidjeti ga uživo je kao susresti se s mehaničkim dinosaurom koji je odlučio ne izumrijeti. Broj 7. Peterbilt 351, Sjedinjene Američke Države, 50. do 70. godina. Postoje važni kamioni, a zatim su tu oni koji postanu simbol. Peterbilt 351 bez sumnje pripada drugoj kategoriji. Dugi i oštri nos, agresivan stav, vrsta stroja koja vas, kada se pojavi u retrovizoru, natjera da se bez rasprave maknete. Ne treba predstavljanje jer je desetljećima bio neosporni kralj američkog asfalta. Ali njegova legenda nije rođena slučajno. Izgrađen je da podnese pravo kažnjavanje. Milijuni milja, nemoguće klime, dani kada je umor vozača bio veći od umora samog motora. Dok je svijet napredovao prema udobnosti i elektronici, ovaj je i dalje ulagao u čistu mehaniku. Ovdje nema računala koja će vas spasiti kad nešto pođe po zlu. Ako se nešto pokvari, osjetite to, pomirišete to, čujete to. I to je upravo ono što mnogi iskusni vozači vole kod njega. Dizajn uskog nosa omogućavao je bolji pregled ceste i pristup motoru bez gubljenja vremena. Otvarali ste bočnu haubu kao metalna krila i tamo je bilo sve. Pošteno, izloženo, spremno za popravak rukama koje su znale što rade. Vožnja je zahtijevala snagu, strpljenje, poštovanje. Ali za uzvrat vam je nudila nešto teško objašnjivo riječima. Karakter. Postao je mentalna slika klasičnog kamiondžije. Sunce zalazi na horizontu, radio je uključen s country glazbom, beskrajni kilometri ispred. Mješavina slobode i odgovornosti koja je obilježila cijelu generaciju prijevoznika. Danas je traženi kolekcionarski predmet. Kad se jedan pojavi na cesti, čak i oni koji ništa ne znaju o kamionima osjećaju da vide nešto posebno. Ima prisutnost, povijest, autoritet. Nije bio najfuturističkiji, nije bio najrjeđi. Bio je onaj koji je definirao standard prema kojem se svi ostali mjere. Do sada smo vidjeli fascinantne rijetkosti, strojeve s osobnošću i mehanička rješenja ispred svog vremena. Ali oni koji dolaze su s drugog planeta. To su oni koji su prkosili fizici, koji su riječ kolosalno podigli na drugu razinu, oni koji izgledaju kao da su izašli iz znanstveno-fantastičnog filma. I jedan koji je toliko apsurdan da ćete se pitati kako je itko mogao odobriti njegovu izgradnju. Pripremite se, jer vrtoglavica uskoro počinje. Broj 6. GMC Futureliner, Sjedinjene Američke Države, 40. godina. Zamislite ovu scenu. Običan je dan u američkom gradu kasnih 40. godina. Ljudi žive svoje mirne živote, bez žurbe, kad odjednom počinje kružiti glasina. Nešto se ogromno približava. Izlazite iz kuće i prvo što vidite je crveni čelični zid koji se polako kreće prema vama. Visok kao zgrada od 2 kata, sjajan kao svježe uglađena raketa, tiho zastrašujući. Nije izgledao kao kamion, izgledao je kao poruka iz budućnosti. GMC Futureliner stvoren je za vrlo specifičnu misiju. Putovati zemljom prikazujući izume koji su obećavali promijeniti živote svih Amerikanaca. Energija sutrašnjice, čudesne kuhinje koje su kuhale u minutama, nemogući motori koji su radili na bilo čemu. Ali prije nego što je predstava počela, samo vozilo već je dobilo bitku, jer je bilo jednostavno golemo. Vozač je putovao u povišenom centru, kao da pilotira svemirskim brodom iz staklene pilotske kabine. Ništa od običnih ogledala, ništa od poznatih referenci, samo dominantan pogled na svijet dok je gomila odozdo otvorenih usta gledala. A kad bi se zaustavio, počela bi prava magija. Bočne strane bi se hidraulički otvarale, zidovi bi se pretvarali u pozornice i odjednom bi kamion bio putujuće kazalište, izravan prozor u sutrašnjicu. Cijele obitelji ostajale su paralizirane gledajući demonstracije, koje su izgledale kao da su izvučene iz 2. stoljeća. Najnevjerojatnije je to što su izgradili samo pregršt ovih vozila, 12 točnije. Vrlo malo ih je preživjelo protok vremena, napuštenost, otpad. I svaki put kad se jedan pojavi na aukciji, cijena skače na razine koje tjeraju da zadrhte čak i iskusne kolekcionare s debelim čekovnim knjižicama. Jer ne kupujete metal, ne kupujete motor.
Kupujete obećanje u koje je svijet nekad vjerovao da je moguće. FutureLiner predstavlja eru u kojoj je budućnost trebala biti svjetla, aerodinamična i savršena. Fantazija na kotačima koja je s godinama postala gotovo mitska. Danas ga vidjeti je kao promatrati sjećanje na nešto što se nikada nije dogodilo do kraja, ali u što smo na trenutak svi vjerovali da će doći. Broj 5. Davian, Ujedinjeni Arapski Emirati, 2000. Upozoravam vas, nijedna fotografija zaista ne priprema vaš mozak da ovo shvati. Jer kad ga vidite osobno, kad ga stavite pored običnog automobila, vaš ulazi u konflikt. Proporcije su pogrešne, logika nestaje, zdrav razum pakira kofere i odlazi. Kao da je netko uzeo igračku od onih koje se prodaju u trgovinama za kolekcionare i povećao je do apsurda. 35 stopa dugačak, više od 10 metara. 10 kotača, svaki veličine čovjeka. 24 tone čistog pretjerivanja. I zašto? Odgovor je jednostavan koliko i frustrirajući, jer se može. Rođen je u Ujedinjenim Arapskim Emiratima, tom kutku svijeta gdje riječ pretjerivanje ponekad nije dovoljna da opiše ono što ljudi mogu izgraditi kad novac nije problem. Njegovi su kreatori pomiješali kostur vojnog transporta s estetskim detaljima koji izgledaju kao da su izvučeni iz klasičnog američkog terenca. Rezultat je hibridno biće koje ne bi trebalo raditi, ali radi. Pola vojna relikvija, pola eksperiment u dizajnu, pola demonstracija ekonomske moći. Da, ima previše polovina, ali toliko je apsurdno ovo vozilo. Vozač se nalazi vrlo straga, gotovo na stražnjem kraju, kao da pilotira zgradom s posljednjeg kata. Ostala vozila koja se kreću pored njega izgledaju kao minijaturne igračke. Ne dijelite cestu s Davianom, dominirate njome. Ali ovdje dolazi najluđe od svega. Nije izgrađen da radi. Nije dizajniran da bude praktičan, niti da prevozi teret, niti da obavlja bilo kakav koristan posao. To je izjava, jedinstveni komad namijenjen da jasno pokaže da ako granica postoji, netko ima novac i odlučnost da je potpuno ignorira. Za pomicanje takve mase potrebna je ozbiljna mehanička brutalnost, a kad se motor probudi, tlo praktički osjeća razgovor kroz potplate cipela. To nije vozilo koje posudite da odete kupiti kruh. To je ono koje gledate s mješavinom fascinacije i blagog straha, jer znate da ako pogriješi, vi gubite. Broj 4. Oshkosh, model s 8 pogonskih kotača, 70-ih godina. Ako ste ikada vidjeli gigantskog insekta i osjetili tu mješavinu fascinacije i odbojnosti koju proizvodi nešto što nije ljudsko, ali se kreće s namjerom, Oshkosh s 8 kotača proizvest će vam potpuno isti osjećaj. Dizajniran za američku vojsku 70-ih godina, ovaj je kamion izgledao poput mehaničkog pauka spremnog da se popne na bilo koju površinu, ma koliko se nemogućom činila. Imao je 8 kotača i što je najvažnije, svih 8 je bilo pogonskih. Nije bilo mrtvog kotača, nije bilo slabe točke. Ali ono što ga je činilo doista posebnim bio je njegov sustav upravljanja. Nisu se samo prednji kotači okretali. I stražnji su se okretali, a i srednji, omogućavajući ovom kolosu od 30 tona da se praktički okrene oko sebe. Zamislite kamion veličine kuće koji manevrira u prostoru gdje bi običan automobil imao poteškoća s parkiranjem. To je bio Oshkosh. Dizajniran je za vrlo specifičnu misiju, transport balističkih projektila i teške opreme preko terena gdje nije bilo cesta, gdje bi se svako drugo vozilo zaglavilo nakon nekoliko metara, žrtva blata, pijeska ili snijega. Njegova sposobnost da savlada prepreke, da se penje po strminama koje su izgledale kao zidovi, da prelazi rijeke i blato bez ikovavanja, učinila ga je neprocjenjivim strateškim alatom tijekom najnapetijih godina hladnog rata. Vozači koji su njime upravljali pričaju da im je u početku bilo strašno, čudan osjećaj u želucu, jer je taj sustav upravljanja na 8 kotača činio da kamion reagira na neočekivane načine. Ali kad ste se naučili pouzdati u njega, otkrili ste da ga možete odvesti na mjesta o kojima nijedno drugo vozilo nije moglo ni sanjati. Mehanički pauk od 30 tona koji i danas, pola stoljeća poslije, izaziva poštovanje i nevjericu.
Broj 3. Le Tourneau TC497 Overland Train, Sjedinjene Američke Države, 50. godina. RG Le Tourneau bio je čovjek opsjednut pomicanjem zemlje. Ali ne bilo koje količine zemlje, već industrijskih količina koje bi zatresle bilo koju modernu građevinsku tvrtku. I zato je dizajnirao strojeve koji su prkosili mašti, a ponekad i razumu. Njegovo remek djelo TC497 Overland Train nije bio kamion. Bio je vlak bez tračnica. Mjerio je 173 metra duljine, više od nosača zrakoplova iz Drugog svjetskog rata. Imao je 54 kotača, svaki promjera gotovo 3 metra, svaki sa svojim vlastitim električnim motorom. I pokretao ga je plinska turbina koja je generirala električnu energiju za pogon svih tih motora, mobilna elektrana na kotačima. Ideja je bila stvoriti vozilo sposobno prelaziti pustinje, zaleđene tundre i bilo koju vrstu terena bez potrebe za cestama, prevozeći zalihe na udaljena mjesta gdje konvencionalni vlakovi ili obični kamioni nisu mogli doći. Kad se kretao, izgledao je kao grad na kotačima koji polako klizi po horizontu, mehanička povorka koja nikada nije prestajala. Vozač je bio u povišenoj kabini u prvom modulu, poput kapetana na svom mostu, a iza su se protezali beskrajni teretni moduli, svaki sa svojim kotačima i vlastitim ovjesom. Mogao je prevesti do 150 tona preko bilo kojeg terena, bez obzira koliko bio neravan. Ali postojao je problem, i to velik problem. Bio je toliko ogroman da je bio nepraktičan za gotovo svaku stvarnu misiju. Za okretanje su bili potrebni kilometri prostora, doslovno. Njegova maksimalna brzina bila je samo 30 km na sat. I održavanje njegovog rada bio je logistički izazov sam po sebi. Izgrađen je samo jedan prototip koji danas počiva u muzeju kao svjedočanstvo onoga što ljudska ambicija može postići. Ali svaki put kad ga netko vidi, ne može se ne zapitati kakav je ludi zamislio takvo čudovište. Odgovor: koji nije prihvatio ograničenja. Broj 2. Kenworth Big Red, Sjedinjene Američke Države, 60. godina. 60. godina Kenworth je odlučio učiniti nešto što nitko prije nije ozbiljno pokušao. Staviti plinsku turbinu u pravi kamion, ne u laboratorijski prototip. Rezultat je bio Big Red, vozilo koje je izgledalo kao lokomotiva na kotačima, s futurističkom kabinom koja je izgledala kao da je izvučena iz Jetsonovih, te animirane serije koja je obećavala budućnost plutajućih gradova i letećih automobila. Mjerio je više od 12 metara duljine, a njegov aerodinamični profil rezao je vjetar elegancijom koju nijedan kamion prije nije imao, razbijajući četvrtastu i funkcionalnu estetiku tog doba. Pod haubom, ili bolje rečeno pod aerodinamičnim kućištem, nosio je Boeingovu turbinu od 600 konjskih snaga, istu onu koju su koristili neki helikopteri i mali avioni. Zvuk je bio zaglušujući, neprekidna rika koja je vibrirala asfalt i čula se kilometrima daleko. Ali zanimljivost Big Reda nije bila samo njegova napredna tehnologija, već i njegova svrha. Kenworth ga je izgradio kako bi testirao mogu li turbine biti održive u teškom transportu, mogu li ponuditi alternativu konvencionalnim dizelskim motorima. Prešao je 1000 kilometara američkim cestama, privlačeći pažnju gdje god se pojavio. Ljudi su se zaustavljali da gledaju, da slikaju, da pitaju što je to svemirski brod na kotačima koji se usudio kružiti njihovim ulicama. Na kraju turbine su se pokazale previše neučinkovitima za komercijalnu upotrebu, trošile su gorivo kao da sutra ne postoji i generirale su paklenu toplinu. Ali Big Red je pokazao nešto važnije, da je Kenworth bio spreman riskirati, sanjati, graditi stvari koje se nitko drugi nije usudio ni nacrtati. Danas počiva u muzeju, ali njegov se utjecaj osjeća u svakom aerodinamičnom kamionu koji vidimo na modernim cestama. Bio je prvi koji je pokazao da kamion može biti i izjava budućnosti, obećanje onoga što dolazi. Broj 1. Kralj apsurda. Hayes HDX, Kanada, 50. do 80. godina. Ako ste ikada vidjeli paru kako izlazi iz kotača kamiona, kao da stroj izdiše svoj posljednji dah ili se priprema za bitku, vjerojatno ste gledali Hayes HDX. Ovo nije bio kamion za gradsku dostavu, nije bio konvencionalno građevinsko vozilo.
Bio je to čudovište kanadske šumarske industrije, dizajnirano za jednu misiju. Spuštati se niz planine natovaren divovskim trupcima bez da pogine u pokušaju. Šumski putevi u Britanskoj Kolumbiji bili su, i još uvijek jesu, neki od najopasnijih na planetu. Nagibi tako strmi da su se konvencionalne kočnice jednostavno pregrijale i otkazale, pretvarajući spuštanje u ruski rulet. Tereti od 200-300 tisuća funti drva gurali su kamion nizbrdo, pokušavajući ga pretvoriti u nekontrolirani projektil. Hayesovo rješenje bilo je jednostavno koliko i zastrašujuće. Sustav vodenog hlađenja kočnica. Kamion je nosio ogroman spremnik, kapaciteta 100 litara, čija je jedina svrha bila stalno prskanje vode po kočnim bubnjevima kako bi se spriječilo da dosegnu kritične temperature. Jer Hayes HDX, koji se spuštao niz planinu natovaren, bio je u osnovi potencijalni pokretni požar, užarena metalna kugla koja se sprema izmaknuti kontroli. Kad ste ga vidjeli kako se spušta, mogli ste primijetiti paru kako izlazi iz kotača kao da stroj diše, poput mehaničkog zmaja koji izdiše dah nakon dugog radnog dana. Njegova je struktura bila brutalistička, četvrtasta, teška, izgrađena bez ikakvih kompromisa po pitanju estetike ili udobnosti. Utovarna platforma mogla je biti široka do 14 stopa kako bi držala najveće trupce koje je šumarska mehanizacija mogla posjeći. Njegova je visina bila zastrašujuća, njegova prisutnost neodoljiva. Bio je to div dizajniran za okruženje gdje je pogreška značila pad niz liticu od 100 metara, gdje je život vozača ovisio o tome da te vodom hlađene kočnice rade svaku sekundu svakog spuštanja. I nevjerojatno, ono što prkosi svakoj logici, jest da mnogi od ovih kamiona i danas rade u šumama. Ne zato što su moderni, ne zato što imaju najnoviju sigurnosnu tehnologiju, već zato što su previše otporni da bi ih se umirovilo. Izgrađeni u doba kada je inženjerstvo tražilo nešto jednostavnije, ali mnogo hrabrije, Hayes HDX su još uvijek tu, prkoseći vremenu, planinama, samoj gravitaciji. Jer na kraju ovi kamioni nisu samo prevozili drva. Prevozili su ljudsku obsesiju pomicanjem granica mogućeg, dolaskom malo dalje, utovarom malo veće težine. I zato je, bez sumnje, Hayes HDX neprikosnoveni kralj najrjeđih klasičnih kamiona ikada izgrađenih,